Više od 4000 zahtjeva za potpore ukupne vrijednosti 475 milijuna kuna. Tri puta više prijavljenih nego što je predviđeno sredstava na natječaju za male poljoprivrednike u sklopu programa ruralnog razvoja. Drugi natječaj iz operacije 61, koji je bio otvoren od 27. veljače do 27. ožujka 2017. Sredstva javne potpore iznose ukupno 151 milijun 261 553 kune. Sredstva su osigurana iz proračuna Europske unije i državnog proračuna Republike Hrvatske, od čega Europska unija sudjeluje s 85%, Republike Hrvatske 7%. Svim korisnicima dodijelio se jedna iznos potpore od 113.389,50, odnosno od prilike 15.000 eura protuvrijednosti. Tako će se sufinancirati ukupno 1334 poljoprivredna projekta. Prihvatljivi korisnici na ovom natječaju su mala poljoprivredna gospodarstva, upisana u upisnik poljoprivrednih gospodarstava, odnosno upisnik poljoprivrednika, ekonomske veličine iskazane u ukupnom standardnom ekonomskom rezultatu od 2000 eura do 7999 eura. Zahtjev su mogli podnijeti mala poljoprivredna gospodarstva koja imaju organizacijski oblik obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, obrt, trgovačko društvo, i zadruge registrirane za obavljanje poljoprivredne djelatnosti. Visina potpore po poljoprivrednom gospodarstvu iznosi 15.000 eura za razne namjene. Pa na ovom natječaju mogu se financirati, na primjer, kupnja domaćih životinja, jednogodišnjih, višegodišnjih bilja, sjemena, sadnog materijala, kupnja građevine ili opremanje objekata i ostalih gospodarskih objekata, uključujući vanjsku i unutarnju infrastrukturu u sklopu poljoprivrednih gospodarstava, sve u svrhu obavljanja, naravno, poljoprivredne proizvodnje i ili prerade, odnosno kupnju ili zakup poljoprivrednog zemljišta, kupnju poljoprivredne mehanizacije, podizanje novih i restrukturiranje postojećih višegodišnjih nasada, uređenje i poboljšanje kvalitete poljoprivrednog zemljišta, građenje ili opremanje objekata za prodaju i prezentaciju vlastitih poljoprivrednih proizvoda. A dio sredstava predviđen je i za stjecanje stručnih znanja koja će unaprijediti malo poljoprivredno gospodarstvo. Natječaj se nije bitno razlikovao od prethodnog, ali iz Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju ističu da su odredbe bile bolje objašnjene. Ovaj natječaj je objavljen po takozvanom starom pravilniku još iz 2015. tako da značajnijih izmjena nije moglo biti, ali su samim natječajem jasnije definirane pojedine odredbe pravilnika, kako bi korisnici imali nešto jasniju sliku o tome tko su prihvatljivi korisnici, kako izraditi poslovni plan, što se uzima u obzir kod izračuna ekonomske veličine gospodarstva i sl. S obzirom na interes poljoprivrednika za ovaj natječaj, za očekivati je novi u 2018.